a uživo ćemo i do Vašingtona i našeg Ivice Puljića. Amerikanci su u Ivice uveli nove sankcije. Na što se odnose? Pa odnose se prije svega na veliki broj ruskih zakonodavaca, dakle ruskog parlamenta. 328 članova Ruske dume su sada pod američkim sankcijama, što znači da im je zamrznuta imovina, bilo koju imaju ovdje u Americi, da ne mogu putovati u Sjedinjene Američke Države. I niz komplikacija u nekim njihovim financijskim transakcijama, i ne samo u Sjedinjenim Američkim Državama. Također je uvedena nova strožija sankcija, bolje rečeno sankcije za ruske poslovne entitete, točnije za 40 ruskih firmi koje će sada doista imati velike poteškoće da posluju na međunarodnom tržištu. Riječ je o firmama koje su inače vezane uz rusku vladu, uz Vladimira Putina, uz oligarhe koji su već na tim sankcijama američkim. Ovo je još jedan potez američke vlade kojim se nastoji oslabiti ruska ekonomska moć. Već je ta ruska ekonomska moć podobro opala, a sada će s ovim još više. Istodobno je izdvojeno milijardu dolara za pomoć ukrajinskim izbjeglicama i 100.000 ukrajinskih izbjeglica se također prima unutar Sjedinjenih Američkih Država od 3,5 milijuna koliko ih trenutačno ima koji su izvan Ukrajine. Isto treba kazati da je ovim sankcijama pogođena odnosno ruska središnja banka, što je vrlo važno, i ona sada neće više moći poslovati sa zlatom, što je velika prepreka za Rusiju. Ukoliko dođe do toga, svi oni koji budu sudjelovali tim transakcijama bit će kažnjeni, odnosno sve te transakcije bit će jednostavno blokirane. Riječ je o dosta oštrim sankcijama, ali još uvijek ima prostora i za još jače američke sankcije. Ono što Amerikanci žele vidjeti ako pričamo o sankcijama jeste zapravo odnos Kine prema cijelom tom problemu. Još nekoliko zemalja koje su ostale bliske Rusiji u svemu ovome, što se najbolje vidi kroz njihove aktivnosti u Ujedinjenim narodima, to su prije svega Južna Afrika, to je Egipat, dakle Kina je spomenuta, to je Indija, to je Brazil, to je Saudijska Arabija, to je Izrael. I isto tako Amerikanci će raditi bilateralno s ovim zemljama da vide mogu li i oni doprinijeti da se nametnu nove sankcije Rusiji, ne samo dakle američke ili evropske ili NATO, nego i iz ovih drugih zemalja. Ukrajina i Ivice, tema u UN-u. Više rezolucije je bilo na stolu. Koji su prijedlozi usvojeni, a koji nisu? Pa dobro, govorimo o općoj skupštini Ujedinjenih naroda. Ja sam još uče govorio da je pravi nered jedan bio u UN-u ovih dana oko Ukrajine i Rusije. Prvo smo jučer imali vijeće sigurnosti, kasno sinoć je bilo jedno glasovanje o ruskom prijedlogu kako riješiti, odnosno pomoći ljudima u humanitarnoj toj krizi u Ukrajini. To je bio ruski prijedlog, to je bilo odbijeno. Samo su Rusija i Kina bile za, 13 ostalih su bili suzdržane, što praktično znači protiv. Danas smo imali, odnosno od juče se zapravo proteže, pa do danas jedna situacija zanimljiva na Općoj skupštini Ujedinjenih naroda gdje smo imali dva prijedloga rezolucije. Jedan je potekao od zapravo Ukrajine, ali su ga iznijeli Meksikanci i Francuzi uz potporu 88 drugih zemalja. Tu se tražilo naravno da se Ukrajincima pomogne humanitarno i da se zatraže od Rusije da trenutačno prekine vojnu agresiju, a drugi prijedlog rezolucije je išao od Rusije, ali su ga predložili Južnoafrikanci, što je zanimljivo. I tu se praktično ne spominje nikakva, naravno, agresija. Govori se o nekoj posebnoj specijalnoj vojnoj akciji i ne optužuje se Rusija kao agresor, nego se maltene podjednako raspoređuje krivnja između Rusije i Ukrajine. I to je odbijeno, ta rezolucija je odbijena, dok je ova sa ukrajinskom pozadinom, dakle gdje je većina zemalja, je usvojena. 140 zemalja je bilo za, samo je 5 bilo protiv. Prema tome vrlo je jasno što svijet misli o ovoj agresiji, da to jednostavno treba zaustaviti, da Rusija, predsjednik Putin, mora učiniti sve
da se to zaustavi i da se Ukrajini pruži šansa da se pomogne ljudima koji su ranjeni, koji su bolesni, ljudima koji su izbjegli, koji su raseljeni i da se jednostavno zaustavi ovo kompletno ratno ludilo. Hvala vam na svim informacijama. Bio je to iz Washingtona naš Ivica Puljić.